Zevole i neho. Zadrugarka priznala istinu, ali nije očekivala da će sve biti objavljeno sinoćni gost emisije, narod pita, bio je Lazar Čolić Zola sa Borom Terzićem. Glavna tema bio je porođaj bivše zadrugarke Kristine Reisinger i njegova navodna uloga oca, budući da se spekuliše da je Zola otac deteta koje je Ina rodila. Međutim, Slađana Lazić, Zolina devojka, stupila je u kontakt sa inom kojoj je prkio poruka, priznala da dete koje je navodno ona rodila nije Zolino, ali se nije nadala da će Slađana te prepiske objaviti. Ona je objavila Instagram prepisku gde joj Ina jasno govori da Zola nema veze sa tim. Ina, pričaj, je le, si realna, napisala je Lazićeva, slađo, nema Zola nikakve veze sa tim nemoj molim te i ti. Ako hoćeš, pričat ćemo ovih dana, napisala je Ina. Znači nije Zola otac, to mi je bitno, on je moj dečko, zato te pitam, molim te da mi kažeš napisala je slađa, nije slađo, pa zar misliš da ti ja ne bih rekla, ili njemu, naravno da bih napisala je Kristina i ti me potvrdila da Zola nije otac deteta. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe